Ovo je prva od dvije video lekcije posvećene našem velikom pjesniku Silviju Strahimiru Kranjčeviću, koji skupa funkcioniraju kao zaokružena cjelina. U ovoj prvoj lekciji ponajviše ćemo se fokusirati na Kranjčevićeve elegije i narativne balade. Danas ćemo istražiti obilježja pjesama s narativnim obilježjima, upoznati se s Kranjčevićevim pjesničkim zbirkama, te interpretirati tri pjesme koje su reprezentativne za Kranjčevićevo stvaralaštvo, a vrstovno bi se moglo odrediti kao elegije ili narativne balade. Pjesme koje ćemo danas pobliže analizirati jesu Iseljenik, Zadnji Adam i Mojsije. Za početak prisjetite se nekih pjesama koje su imale narativne elemente i izrazite svoje mišljenje o njima. Što mislite? Koje su teme i ideje pogodne za takav pjesnički oblik i kako to izgleda kad se osjećaj tuge prenosi pričom, a kako pjesmom? Obrazložite što mislite da je bolje. Kada govorimo o pjesničkim vrstama za koje je karakteristično izražavanje nekog tužnog raspoloženja, svakako se vrijedi prisjetiti obilježja balada, bugaštica i elegija. Sam izraz balada izvorno na provansalskom znači plesna pjesma, no ta se riječ upotrebljavala za označavanje više različitih pjesničkih oblika, ovisno o povijesnom razdoblju. Danas, kada govorimo o baladama, mislimo prvenstveno na onakve balade kakve su pisali engleski i škotski pisci iz ranog novog vijeka, a oblik su je ustalili romantičari. Takve balade bave se tragičnim povijesnim događajem ili nekim sudbinskim srazom, a svojim ugođajem nagovještaju nešto tajanstveno i uzvišeno. Općenito bismo mogli reći da je balada pjesma u kojoj se isprepliću lirski, epski i dramski motivi, a kao glazbena vrsta to je uvijek tužna pjesma. Bugarštica ili bugarščica kao stara hrvatska narodna pjesma također teži baladnom uobličenju i obično je tužnog sadržaja. Jedno od tumačenja porijekla riječi jest da dolazi od glagola bugariti, što znači naricati ili tužno pjevati. Elegija je u grčkoj književnosti bila svaka pjesma pisana u elegijskom distihu, a kasnije postaje pjesma u kojoj se tužnim tonom izražava bol i žaljenje za nečim nedostižnim ili nepovratnim. U tom smislu govorimo o suvremenim elegijama kao o pjesmama tužna sadržaja. U nastavku video lekcije vidjet ćemo kako pjesme tužna sadržaja imaju veze s Kranjčevićem i koje mjesto zauzimaju u njegovu stvaralaštvu. No idemo se prvo upoznati s njegovim književnim stvaralaštvom. Kranjčević je napisao 4 zbirke pjesama, vidite u kojim su godinama objavljene, a nešto više o svakoj od njih reći ćemo u slajdove koji slijede. Svoju prvu zbirku pjesama Bugarkinje Kranjčević je objavio 1885. a sam naziv priziva na neki način stare hrvatske narodne pjesme, odnosno bugaštice. U tim elegijama ili tužaljkama Kranjčević bugari, odnosno nariče nad hrvatskom prošlošću i sadašnjošću. Kao pjesnik, Kranjčević se u toj zbirci nastavlja na Šenovu i njegovu domoljubnu poetiku, ali uvodi u te pjesme i neke socijalne motive koji su u to vrijeme bili određena novost. Gotovo sve antologijske Kranjčevićeve pjesme naći ćete u zbirci Izabrane pjesme. Sve pjesme koje ćemo raditi u ovim video lekcijama, kao i gotovo sve pjesme koje imate u svojim čitankama, baš su iz ove zbirke. To je njegova središnja i najbolja zbirka pjesama, stoga vam nju preporučujem i za izbor dodatnih izbornih pjesama za čitanje. S ovom zbirkom ne možete pogriješiti. U toj je zbirci objavljen i oratorij Prvi grijeh, a u zbirci se nalazi i ciklus pjesama Uskočke elegije. Zbirku Trzaji Kranjčević objavljuje 1902. no u njoj više nema toliko pjesničke snage koja je prije krasila Kranjčevića. Kao što sam naslov sugerira, tu se trza, pomalo je na zalazu. Svoju posljednju zbirku jednostavno naziva pjesme Kranjčević nije stigao sam pripremiti, jer se razbolio i preminuo te iste godine kad je objavljena 1908. Ona se također smatra nešto slabijim dijelom Kranjčevićeva opusa. No idemo se mi vratiti Kranjčevićevoj najjačoj zbirci Izabranim pjesmama. Rekli smo da je dio te zbirke i ciklus pjesama Uskočke elegije, a mi ćemo raditi jednu od njih koja se zove Iseljenik.
Kao što sam naslov sugerira, bavimo se jednim našim iseljenikom koji napušta Hrvatsku, a na brodu za daleku prekooceansku zemlju mi pratimo njegove misli i raspoloženja. Pjesmu u cijelosti možete pronaći na ovoj poveznici koju vidite na zaslonu, a mi ćemo skupa prvo analizirati sam početak pjesme. Pročitajte prve 3 strofe u pjesmi i interpretirajte ih na temelju smjernica koje imate desno. Stavite pauzu, a vaše zapažanja provjerite nakon što završite. Na brodu koji plovi Atlantikom nalaze se iseljenici koji idu u Brazil i tamo se nadaju boljem životu. Odlaze zato što su siromašni, o čemu svjedoči izraz prosjaci hljeba, no ni u novoj zemlji ne čeka ih lagan život, nego vrlo vjerojatno težak rad, odnosno kako kaže lirički subjekt, tamo će robovati jadno. Sumorna atmosfera dočarana je mračnim pjesničkim slikama, pa tako recimo dim iz dimnjaka parobroda nalikuje zlokobnim krilima. Među iseljenicima lirski subjekt izdvaja jednog našeg čovjeka iz Primorja, koji bježi od kukavne sreće i nada se da će mu u novoj zemlji biti bolje. Sada pročitajte pjesmu do kraja, a možete ju pronaći na Bitly poveznici koju vidite na zaslonu. Analizirajte ju i interpretirajte uz pomoć smjernica koje vidite. U jednom trenutku pjesma Iseljenik referira se na čakavsku narodnu pjesmu Marina Kruna ili Popuhnul je hladan veter, kako se nekad naziva po prvom stihu, a da bi vam ta poveznica bila jasna, Marinu Krunu možete ovdje pročitati. Nakon što pročitate Marinu Krunu, povežite njezin sadržaj sa sadržajem Iseljenika. Što motiv Marine Krune predstavlja kod Kranjčevića, odnosno kako se uz pomoć tog motiva ostvaruje tema tuđinskog zaposjedanja Hrvatske. Pauzirajte video, a u nastavku video lekcije usporedite svoju interpretaciju. Iseljenik, koji je u fokusu liričkog subjekta, sjetan je i tjeskoban zato što napušta svoj rodni kraj. On razmišlja o rodnom kraju u kojemu mu je ostalo srce na kamenu, gdje miriše kadulja i smilje. Misli i na svoju obitelj, na svoju suprugu koja njihovoj djeci priča o ocu u dalekoj zemlji, pa onda pjevaju narodnu pjesmu o Marinoj Kruni. U narodnoj pjesmi Mara ne ispunjava svoje obećanje da će se udati za onoga tko nađe krunu, jer njezinu krunu nisu pronašli domaći momci, Bakrani i Riječani, već Črni Moro, koji predstavlja stranca. Kod Kranjčevića taj odnos domaćeg i tuđeg iz narodne pjesme poprima u simboličkom smislu i državotvorne konotacije, tako što kruna predstavlja hrvatsku samostalnost, državnost, a ona je izgubljena, odnosno ona je u rukama stranaca. Iseljenik sanjivo gleda u more i čini mu se da vidi Marinu Krunu u njezinoj ljepoti, slobodnu, no iz tih sanjarija budi ga drugi brod s kojim se ovaj iseljenički mimoilazi. Kako se taj brod vraća u Austro-Ugarsku, a nazvan je Lajoš Košut, po poznatom mađarskom nacionalistu iz sredine 19. stoljeća, očito je da simbolizira rastući mađarski nacionalizam. Time se i nadopunjuje mračna društveno-politička slika stvarnosti toga vremena. Hrvati napuštaju svoju zemlju, a Mađari dolaze. Ova je pjesma elegija zato što se njome izražava žaljenje zbog odlaska naših ljudi u daleke zemlje. Taj se odlazak nekako čini konačnim, što samo dodatno podcrtava tugu i nostalgiju. Pjesmom se oslikava teška socijalna i politička situacija malih ljudi u Hrvatskoj koji moraju ići na drugi kraj svijeta trbuhom za kruhom. Možemo reći da je tema pjesme osjećaj tuge zbog napuštanja obitelji i odlaska iz domovine, a tumurnu sliku nadopunjuju motivi koji govore o stranom zaposjedanju domovine. Sada idemo u središte apokalipse, odnosno na sam kraj svijeta, o kojemu Kranjčević govori u pjesmi Zadnji Adam. Kao uvod prisjetite se biblijske priče o Adamu, koji je, kao što svi znate, prvi čovjek. U ovoj pjesmi bit će i posljednji. Pročitajte početak pjesme i interpretirajte ga na temelju smjernica koje imate desno. Stavite pauzu i uzmite si vremena. Apokalipsa je u ovoj pjesmi prikazana pjesničkim slikama leda, mraka i praznine. Bog je također sav u ledu, a kako umire Bog, nestaje i svijet.
On je jedno s prirodom i skupa dijele istu sudbinu smrzavanja i nestajanja. Bog je taj koji je stvarao svijet svojim riječima, kao u knjizi Postanka kad je rekao neka bude svjetlost i bi svjetlost, ili kao u Ivanovom evanđelju kada u početku bijaše riječ. Sada su ta Božja usta zanijemila i svijet nestaje. Nema svjetlosti, sve je hladno i sve umire. Nikad neviđena usta iz 1. stiha tako su metonimija za Boga. Sada pročitajte pjesmu u cijelosti i interpretirajte ju uz pomoć smjernica koje vidite ovdje. Pjesmu možete pronaći putem ove Bitly poveznice. Pauzirajte video i nastavite kad ste spremni provjeriti svoje odgovore. Pjesmi pratimo posljednjeg čovjeka u svijetu koji nestaje i gasi se u ledu. Svoje posljednje s Bogom svijetu, životu i svekolikom kozmosu, zadnji Adam kazuje tako da umirući upisuje upitnik na ledenu santu koja je obavila čitav naš planet i za svu vječnost pokopala sudbinu čovječanstva. Tim upitnikom kao da se pita koji je smisao svega. I stvarno, koji je smisao svemira, postojanja i nas samih ako će sve jednog dana nestati? Možda je neki tračak nade u svemu tome da će možda jednoga dana doći do drugog izdanja, odnosno da će iz kaosa koji nastupa doći neki novi svijet. Time se sugerira da je vrijeme kružno ustrojeno, odnosno daje se barem neka nada da to nije konačan kraj, nego da su stvari ipak vječne, makar se stalno izmjenjuju kozmos i kaos. Adam, naravno, simbolizira cjelokupno čovječanstvo. Svojim imenom on upućuje na biblijskog Adama, prvog čovjeka, iz čega proizlazi u odnosu na kontekst pjesme da svaki čovjek jest Adam. Ono kroz što prolazi posljednji, kroz to prolazi i svaki. Svatko od nas izdišući upisuje u neki led i svoj upitnik, pitajući se o smislu života, svijeta i svemira. Na kraju života ili svijeta što drugo da se zapitamo? Sve što je bilo prije, sada djeluje uzaludno. Zadnji nije bliži smislu nego što je bio prvi, a sve što preostaje iza njega i čovječanstva jedan je upitnik upisan u ledu. Tako da kao temu ove refleksivne poeme, koja govori o apokalipsi, možemo istaknuti besmislenost ljudskog postojanja, barem kada u obzir uzmemo činjenicu da će cijeli svijet jednom nestati i ugasiti se. Pjesma se po vrsti može odrediti kao narativna balada, jer baš kao i romantičarske balade, ona govori o sudbinskom srazu. Ovaj put čovječanstva sa svojom konačnom sudbinom i pitanjima smisla, a po ugođaju je tajanstvena i uzvišena. Sada se idemo posvetiti još jednom značajnom biblijskom liku, ovaj put Mojsiju. Kranjčević Mojsije nešto je drugačije od biblijskoga, odnosno Kranjčević je iz Biblije preuzeo samo neke dijelove njegove osobnosti i samo one dijelove priče u kojima do izraza dolazi njegova izdvojenost od naroda, njegove dileme i sumnje u vlastite ideale. Kao uvod u ovu veliku pjesmu, pročitajte ovaj ulomak i interpretirajte ga na temelju smjernica koje imate desno. Stavite pauzu i nastavite kad ste gotovi. Zlatno je tele simbol površnih vrijednosti kojima streme prosječni ljudi. Obični ljudi ne razumiju uzvišene ideale i pravu ljepotu, već samo površne materijalne stvari. I tu je začetak nesporazuma i sukoba između Mojsija i naroda. Ako malo razmislite o aktualnosti stihova iz tog dijela pjesme, sigurno ćete zaključiti kako i danas mnogi ljudi razmišljaju kao narod u ovoj pjesmi. I danas se mnogi klanjaju nekoj vrsti zlatnog teleta, odnosno cijene površne i lažne vrijednosti materijalne prirode. I danas je ljude lako kupiti zadovoljenjem kratkoročnih interesa i nevažnih potreba, a nauštrb dugoročnih interesa. Rimljani su za takav način manipulacije narodom i za skretanje pažnje mase ljudi s važnijih problema skovali izraz kruha i igara. U suvremeno se doba taj izraz često koristi i za kritiku masovnih medija koji sve manje služe javnosti, a sve više se vode profitom tako što inzistiraju na trivijalnim temama kao što su sportska natjecanja, život celebritija i reality emisije. Ljudima je tako zaokupljena pozornost nebitnim informacijama i zabavom, pa se ne bave ozbiljnim društvenim, ekonomskim i političkim problemima društva. U pjesmi Mojsije imamo sličnu stvar.
Narodi su kao djeca i lako im je kupiti igračke, odnosno lako ih je zaokupiti nebitnim i sjajnim predmetima kao što je zlatno tele. Mojsije tu već osjeća smisao Božje opomene, osjeća božanski podsmijeh i sažaljenje, ali svejedno i dalje se bori za svoj narod i dalje moli Boga za oprost. Sada pročitajte pjesmu u cijelosti i interpretirajte ju prema smjernicama. Pjesmu možete pronaći na Bitly poveznici koju vidite na slajdu. Prepričajte fabulu pjesme, odredite joj temu, vrstu i stil. Probajte protumačiti alegorijski smisao pjesme s obzirom na povijesni kontekst Kranjčevićeva vremena, odnosno s obzirom na činjenicu da je ova pjesma napisana krajem 19. stoljeća u Hrvatskoj, odnosno Austro-Ugarskoj. Pokušajte također usporediti Kranjčevićevo viđenje svrhe književnosti i položaja pojedinca u zajednici sa Šenojinim. Ovu ste pjesmu tematski mogli podijeliti na različite načine, a ovo je samo jedan od mogućih odgovora. Ali u svakom slučaju, prvo imamo dijalog Mojsija i Boga, potom put naroda prema obećanoj zemlji, pri čemu je istaknuto kako se narod ponaša, a oni recimo usput grade zlatno tele. Pred dolaskom u obećanu zemlju narod negoduje, a Mojsije razočaran umire. Eto, to je ukratko sadržaj ove pjesme. Tema je ove pjesme, dakle, prikaz jednog idealista koji je razočaran i iznevjeren u svojoj borbi za boljim svijetom. Kako pjesma ima narativna obilježja, često se određuje i kao poema, a stil se usko vezuje uz Bibliju, koju imitira i strukturom stiha i rečenice, i strukturom dijaloga s Bogom, te jakim poetskim slikama. Naravno, stilsko je obilježje i narativni te deskriptivni iskaz same pjesme. Ova se pjesma može i alegorijski protumačiti s obzirom na kontekst u kojemu je nastala, a to je kraj 19. stoljeća i to je Hrvatska koja je u nepovoljnom državno-političkom položaju. Egipat bi tako bio Austro-Ugarska, koja je tamnica hrvatskome narodu, baš kao što su Židovi bili zarobljeni u Egiptu. Obećana zemlja predstavljala bi hrvatsku samostalnost, a Mojsije bi se mogao identificirati s Antom Starčevićem, koji je na svoj način bio svjetionik i veliki pobornik hrvatske samostalnosti. Svakako treba imati u vidu da je mladi naraštaj pravaša, među koje spada i Kranjčević, na Starčevića gledao kao na svog uzora, kao na svojevrsnog proroka. Na tom je tragu i povjesničar književnosti Ivo Frangeš rekao da je Kranjčević u ovoj pjesmi razočarani Starčevićanac. On je svakako pjesnik prorok malog, porobljenog, odnosno hrvatskog naroda. No Kranjčević je velik pjesnik, a tu njegovu veličinu vidimo upravo u tome da je jednu temu iz hrvatske stvarnosti uzdigao na univerzalnu razinu, na opće pitanje neshvaćenih i iznevjerenih idealista, odnosno iznimnih pojedinaca u svijetu prosječnih ljudi. Tako se ova pjesma može jako dobro razumjeti i izvan društveno-političkog konteksta Hrvatske s kraja 19. stoljeća. Kranjčević se u povijesti hrvatske književnosti nastavlja na Šenovu, no on uvodi brojne nove momente koji su važni za daljnji razvoj hrvatske poezije. Dok Šenoji književnost služi za stvaranje hrvatske nacije i kulture, pa tako narod želi prosvjetliti i odgojiti svojim djelima, Kranjčević taj isti narod izlaže određenoj kritici, odnosno smatra da se ljude baš i ne može prosvjetliti. Oni su uskogrudni, donekle i glupi, kako kaže u Mojsiju, i oni kao masani ne mogu razumjeti uzvišene ideale. Na taj način Kranjčević raskida sa Šenovinom poetikom i otvara nove motive u književnosti, poput neshvaćenog i usamljenog izuzetnog pojedinca, što će biti i tipičan motiv modernizma, premda mu sam Kranjčević neće pripadati. Ponovimo za kraj ključne današnje lekcije. Izabrane pjesme iz 1898. godine najvažnija je i najbolja pjesnička zbirka Silvija Strahimira Kranjčevića, a u njoj je objavljena velika većina Kranjčevićevih antologijskih pjesama. Danas smo se fokusirali ponajviše na elegije i narativne balade, odnosno pjesme tužna tona. Premda je ton generalno sjetan i mračan, teme su raznovrsne, od socijalnih i domoljubnih do univerzalnih i filozofskih dilema ljudskog postojanja. Stil je u većini takvih pjesama uzvišen, a uz narativnost i deskriptivnost iskaz obilježavaju i jake i emocionalne slike. Uspješnost svojega rada danas provjerite prikazanom listom za samoprocjenu.
Navedenim tvrdnjama priključite odgovor da ili ne i sami procijenite trebate li na nečemu još poraditi. Ako želite, možete se sami okušati u tekstu kojim ćete izraziti svoje tužno raspoloženje, žaljenje za nečim ili opis jednog teškog dana. Sami izaberite formu koja vam najviše odgovara, a ovdje su ponuđene neke. To je to za danas, vidimo se opet uskoro. Pozdrav!